Gledajući površinu mora za mirnoga dana, izgleda kao da more miruje. Međutim, vodene mase otvorenog mora i tada se gibaju. Na mjestima gdje se morske struje sudaraju s podvodnim grebenima ili pučinskim otocima, život buja. Za gorgonije, kolonije malih žarnjaka, dovoljno je otvoriti lovke, a morska će struja donijeti hranu. Što jača struja, veća je i količina hrane, pa su kolonije gorgonija gušće i razvijenije. Plove crneja, poput tamnih oblaka, lagano kruže ovim mjestima i iskorištavaju obilje koje struje donose s pučine. Zbog različitih gustoća, na prijelazu između slojeva svjetlo se lomi, pa more izgleda zamućeno. Na prijelazu između toplije vode s površine i hladnije vode iz dubine nakupljaju se organske čestice i planktonski organizmi, što privlači crneje. I drugim vrstama riba ovo je zanimljivo hranilište. Fratri se okupljaju u velikim plovama. Površinski plankton, kao što su zadružne radiolarije, hrana je tisućama gavuna. Ali za male ribe otvoreno more nije sigurno za dugotrajni boravak. Pučinski valovi imaju iznimnu energiju. Na mjestima gdje udaraju u obalu opstaju samo posebno prilagođeni organizmi. Otok Jabuka stalno izložen valovima. U zoni plime i oseke ovdje rastu na udare valova otporne smeđe alge iz roda cistozira. Oseka je i one su većim dijelom izvan mora. Samo ovdje i na još nekoliko pučinskih otočića na Jadranu cistozire u zoni plime i oseke grade ovako gusta naselja. Vrste koje tu žive ne mogu se pronaći nigdje drugdje. Ovi jadranski morski endemi neke su od naših najriđih vrsta. Zbog udaljenosti od kopna i izolacije, mali pučinski otoci mjesta su na kojima dolazi do ubrzanog razvoja novih podvrsta i vrsta. Upravo su izolirani pučinski otoci Galapagosa Charlesu Darwinu pružili dokaze njegovoj teoriji evolucije koja je promijenila svijet. Ali Darwin je ponešto o evoluciji mogao saznati i na jadranskim pučinskim otocima. Zbog izolacije gotovo svaki naš otočić ima svoju jedinstvenu populaciju krške gušterice. Na većini otočića one su zelene do tamno smeđe boje, ali ovdje na Brusniku, kao i na Jabuci, krške gušterice su potpuno crne. Je li njihova boja prilagodba tamnom kamenu magmatskog podrijetla? Je li povezana s termoregulacijom ili određena spolnom selekcijom? Još ne znamo. Genetička istraživanja, međutim, daju jedan jasan odgovor. Brusničke gušterice, kao i krške gušterice ostalih pučinskih otoka i otočića, međusobno su odvojene već 2 milijuna godina.
što među njima dovodi do stvaranja sve značajnijih razlika. Jabuka i brusnik jedina su dva otoka u Jadranu građena od magmatskog kamena, a ova plaža s crnim oblucima na brusniku jedinstvena je na Jadranu. Višani su ovaj kamen zbog njegove tvrdoće koristili za brušenje noževa, pa je brusnik možda po tome dobio ime. Malih je oblutaka na plaži sve manje, jer unatoč zabrani posjetitelji žele suvenir s hrvatskog Galapagosa. Tvrdoća kamena magmatskog porijekla, od kojeg je brusnik sazdan, ograničava zadržavanje vode u tlu i zakorjenjivanje biljaka. Zato ovdje preživljava mali broj biljnih vrsta. Nedostatak vode najmanje smeta kaparama, a kapljice koje se pojavljuju na pupovima dobrodošlo su osvježenje žednim brusničkim guštericama.